Dobro večer, vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, večeras donosimo. U 14 osnovnih škola u Osijeku u tijeku izgradnja prilaznih rampi za osobe sa smanjenom pokretljivošću, u njih 7 u tijeku zamjena dotrajalih stropova, a u Josipovcu opsežna adaptacija cijele škole. Nakon što je banka preuzela vlasništvo od propalog investitora nedovršene stambene zgrade u Ružinoj ulici, vlasnici stanova do Božića bi mogli useliti i prekinuti višegodišnju agoniju. Nastavlja se proces sanacije odlagališta Lončarica Velika. Proces započet još 2007. trebao bi konačno završiti u zakonskom roku i to najkasnije do 2018. Josipovačka osnovna škola na jesen će učenike dočekati u potpuno novom izdanju. Naime, u tijeku su ili su završili radovi na adaptaciji učionica koji će omogućiti jednosmjensku nastavu, zamjenu dotrajalih stropova, asfaltiranje školskog igrališta, odlaživanje podruma škole, izgradnju ograde uz obližnji kanal te izgradnju rampe za osobe sa smanjenom pokretljivošću. Investicija je vrijedna približno 900.000 kuna, a paralelno se obavljaju radovi u drugim osnovnim školama na području grada. Nakon za dlaku izbjegnute lipanjske tragedije u osnovnoj školi Franje Krežme, gradonačelnik Vrkić za ljeto je najavio sanacijske radove u osječkim osnovnim školama. Najavljeno je i ostvareno, pa je u tijeku obnova nekoliko škola na području grada, između ostalih i one u Josipovcu. Imamo kao na ostalih 7 škola koji već znaju svi Osječani izmjena dotrajalih štokatur trska stropova. Na ovoj školi smo završili asfaltiranje vanjskih športskih terena. Slijedi postava sportskih naprava, koševa i golova. U investicijskom ulaganju za ovu godinu imamo sanaciju vlage u podrumu, jedan akcijski zahvat na svim zgradama škola, tako i ovdje. Rampe za osobe sa smanjenom pokretljivošću. Najveća opasnost u osječkim školama, kao što se to već pokazalo u školi Franje Krežme, su dotrajali ravni stropovi. Mi ćemo u ovom ljetu, kako smo i rekli, obnoviti negdje na razini od 1 milijun kuna koliko je to, koliko smo mi izdvojili za sve one objekte koji su otprilike negdje na ovoj razini 40-50 godina stari sa ravnim krovovima i sve što je predvidivo da bi moglo biti opasno bit će uklonjeno u ovom ljetu. Ukupna vrijednost radova na Josipovačkoj osnovnoj školi je približno 900.000 kuna, a sanacija će osim sigurnijeg školovanja omogućiti i jednosmjensku nastavu. Kako mi rekoše, to je možda najveće ulaganje u ovoj godini u ovu školu od 20 škola o kojima skrbi država i grad. I posebice mi je drago da je to ovdje u Josipovcu, da se vidi da nemamo kompleksa ni prema centru, ni prema periferiji, odnosno da je jednak tretman razvoja, ulaganja u obrazovanje, ali i u život. A s radovima će se nastaviti i u budućnosti. Na europske fondove planira se prijaviti projekt energetski učinkovite sanacije škola, a sve kako bi se uštedila energija i kako bi škola u Josipovcu Eko program provodila u jednako takvoj zgradi. To procjenjujem na neki iznos od otprilike 1.800.000 kuna, gdje će na ovoj zgradi trebati raditi fasadu, dovršiti stolariju, prozore i grijanje osuvremeniti. Naša škola je eko škola zadnje 2 godine, evo sad smo upravo obnovili certifikat međunarodne eko škole, imamo 227 učenika i 16 razrednih odjeljenja. I ovom prilikom se zahvaljujem što je grad Osijek kao naš osnivač omogućio sanaciju naših stropova, pregradnju učionica i što konstantno ulaže u kvalitetu odgoja i obrazovanja naših učenika. Osnovna škola Josipovac, 5. je osječka škola čiji će svi učenici 8. rujna na nastavu zajedno u jednoj smjeni. A od jeseni će svih 20 škola na području grada imati poseban prilaz za osobe smanjene pokretljivosti. Tužna priča nesuđenih stanara Ružine ulice bliži se izgleda svom ipak sretnom završetku. Podsjetimo, tvrtka koja je bila investitor izgradnje nekretnine 43 stambene jedinice prije više od 5 godina završila je u stečaju, a u problemu su se tada našli kupci 15 stanova koji su već isplatili 100% ili 70% iznos, odnosno zamijenili svoje stare kuće i parcele za stanove u novoj zgradi. Investiciju je u međuvremenu kao stečajni vjerovnik preuzela banka i obećala dovršenje zgrade kao i preuzimanje obveze propalog investitora. Zgrada u Ružinoj ulici u Osijeku pred samim je završetkom. Preostaje tek završiti pročelje i obaviti fine radove, a sve bi moglo biti gotovo do Božića. Ipak, sretnom završetku prethodila je agonija duga čak 9 godina. Investitor je te 2005. pripremao zemljište za izgradnju. Nakon što su kupili tu jednu kuću, onda su nas pitali da i mi svoje kuće ustupimo.
ne da ih prodamo, nego da ih ustupimo da bi oni gradili zgradu i mi bi dobili stan u toj zgradi. To je bilo 2005. godine. Nakon jedno 3 godine je ta firma propala i gradnja je prestala. Mi smo naravno sve to vrijeme u podstanarima. U problemu se nije našla samo naša sugovornica, već i 14 preostalih kupaca koji su svoje nove stanove platili unaprijed u punom ili djelomičnom iznosu ili su također sklopili ugovor o zamjeni. Nakon godina i godina statusa quo, investiciju je preuzela banka, najveći stečajni vjerovnik posrnule tvrtke. Mi smo, jednom riječi, zadovoljni. Još jedan put koristimo priliku da zahvalimo i gradonačelniku na potpori, a i vjerujemo da će se ovo do kraja ove godine, znači prije zime, staviti i u funkciju, da će ljudi biti, oni koji su kupili stanove, biti zadovoljni, da će moći u dogovoru sa Erste bankom i ući u svoje stanove. Posrednik između oštećenih kupaca i banke bio je gradonačelnik Vrkića. Prije otprilike godinu dana dogovoreno da će se ljudi koji su unaprijed platili svoje stanove u njih moći useliti bez dodatnih troškova. Pravne odnose međusobno će rješavati banka i kupci, ali ja kao gradonačelnik zadovoljan sam zbog toga što smo mimo suda kroz jedan normalan razgovor i dijalog našli svi zajedno interese. Kupci da uđu u stanove, banka koja je pokazala svojom širinom da je spremna nakon što je preuzela obveze završiti ovaj objekat i omogućiti da oni koji su kupili stan se usele ovdje. Učinilo se u tom trenutku da se priča bliži povoljnom završetku za sve strane, ali u međuvremenu je sudbina za dvoje, nadamo se, budućih stanara postala prilično neizvjesna. Bio je obećano da će svi ugovori koji su potpisani da će biti ispoštivani, da bi prije mjesec dana gospodin Pažin došao iz Zagreba i rekao da mi nemamo pravo na naše stanove, Šteko i Gvozdenović, pošto mi nismo dali banci ništa. A tu smo naše kuće dali da se napravi zgrada. Ovako, tako da mi sad ne znamo dalje ovako, šta će biti. Ja u priču ne znam jer detalje i nisam ulazio u detalje, ali ako je istina ovo što gospođa kaže, onda ja posredujem i tražim od banke jer smo se dogovarali da svi koji su sudjelovali u ovom projektu budu obeštećeni na pravi način. Prema tome, ja pozivam banku da svoje obveze ispuni, jer ne može se činjenica da je neko dao svoju kuću ne priznavati i ne riješiti ono što iz toga proizlazi. Dakle, ja ću osobno to pratiti i molim gospodina Mihaljevića, koji nije za to izravno nadležan, ali u Zagrebu, u centrali, da se ovo razmotri. Zgrada bi trebala biti završena do Božića. Možemo samo poželjeti da će ga jednako sretno dočekati svih 15 kupaca koji već 9 godina čekaju satisfakciju za doživljenu nepravdu. U skladu s prostornim planom grada Osijeka usvojenim nakon javne rasprave na sjednici gradskog vijeća 27. studenog 2012. komunalna tvrtka Unikom nastavlja proces sanacije odlagališta Lončarica Velika. Njena sanacija, koja je započeta još 2007. trebala bi u konačnici završiti u zakonskom roku, i to najkasnije 2018. godine, kada je predviđeno otvaranje regionalnih odlagališta otpada. Nalazimo se na odlagalištu Lončarica Velika nadomak Osijeku. Ovdje je u tijeku sanacija ovog odlagališta, za što je određeni rok 2018. godina. Problem odlagališta Lončarica Velika datira još iz 1995. kada je zbog ratnih i poratnih okolnosti pronađeno prinudno, ali i privremeno rješenje na toj lokaciji nadomak grada. Nakon punih 20 godina sada konačno započinje završna faza planskog i zakonskog saniranja odlagališta. Svaki dan se na odlagalištu Lončarica Velika odloži otprilike 70 tona miješanog komunalnog otpada. Mi našim nadogradnjom sustava gospodarenja otpada, pogotovo ovog dijela selektiranja otpada, svakim danom sve više to smanjujemo. Tako nam je procjena da ćemo ovu godinu završiti sa 10% manje miješanog komunalnog otpada nego prošlu godinu. U gradskoj upravi i Unikomu posebno ističu kako je proširenje odlagališta na dodatna 3,5 hektara samo prva i to neophodna faza kako bi započeo četverogodišnji proces do konačno određenog roka njegovog zatvaranja. Uz odlaganje i korištenje, znači ove deponije otpada, mi automatski i saniramo. Sanacija Lončarica Velika započela je 2007. godine, a ona obuhvaća zapravo zatvaranje postepeno i svih obodnih strana sa geotekstilom, prirodnim materijalima, svime što nam je na raspolaganju, sve u skladu sa pravilima struke. Uz pravila struke, sve u skladu i s važećim odlukama gradskog vijeća Osijeka još od 27. studenog 2012. Proces sanacije bi trebao biti gotov 2018. godine, kada je predviđeno i početak rada regionalnog odlagališta otpada.
Je, planirano je proširenje, to je istina i mi smo tražili dozvolu za proširenje i ona nam je odobrena, ali to proširenje je upravo dio sanacije. Znači jednom do 2018. je plan da se kompletno odlagalište otpada zatvori zajedno sa tim proširenim dijelom i da ono više ne bude u funkciji. Nakon Filipovice, Lončarica Velika drugo je u nizu velikih osječkih odlagališta koje se sanira. I to nije sve. Filipovica koja je bila ratno odlagalište otpad, sredstva za njenu sanaciju su već odobrena, ona je sanirana, ona se više ne koristi. Sad smo trenutno također u fazi dobijanja dozvole za sanaciju Sarvaša. Znači Sarvaš se još uvijek vodi kao odlagalište miješanog komunalnog otpada. Mi smo zajedno sa gradom Osijekom u postupku dobivanja dozvole da se i ono prenamijeni, odnosno da se taj dio sanira, a da se paralelno sa time i izgradi novo odlagalište takozvanog inertnog, odnosno građevinskog otpada. Zima toplija nego ikada prije, kišna godina, kulminacija svega poplave u Županjskoj Posavini. Inače čini se predobra podloga za uzgoj šećerne repe. No stanje na terenu govori suprotno. Trenutno je šećerna repa u dobrom stanju, očekuju se i dobri prinosi, a konačni udio šećera tek se treba stvoriti i ovisi o količini sunčanih sati do početka kampanje za oko mjesec dana. Šećerna repa u Slavoniji trenutno je u zadovoljavajućem stanju. Na ovoj njivi teško je iščitati da je ovaj nasad prošao čak i povijesno rekordne poplave. Za razliku manje više od ovih svih drugih kultura koje smo imali prilike pobrati do sada, šećerna repa možemo reći u jako dobrom stanju i evo gotovo mjesec dana pred početak kampanje možemo i ocijeniti kao vrlo obećavajuću. Tu prije svega mislim na prinos korijena za koji možemo sada već procijeniti da će biti iznad prosječan. I dok je prinos korijena iznad prosječan, sadržaj šećera za sada je nepoznanica. O sadržaju šećera još ne možemo govoriti budući da je sada proizvodnja šećera i akumulacija u šećernoj repi u tijeku i o sadržaju šećera najviše će ovisiti broj sunčanih sati koji je pred nama. Iako je ova godina bila dosta kišna, za samu šećernu repu to je značilo i dobar razvoj korijena. Ono što je zaslužno za takvu ocjenu su prije svega oborine koje su bile tijekom cijele vegetacije iznad prosječene, ne samo za repu, a ono što je bitno u kritičnim fazama njezinog razvoja je bilo dostatne količine, tako da je to rezultiralo ovakvom procjenom prinosa. Do početka kampanje ostalo je oko mjesec dana, ključno je ovo razdoblje i za zaštitu šećerne repe. U ovom trenutku je sada najbitnije da lisna masa koja je uistinu bujna ove godine u šećernoj repi ostane vitalna kako bi proces fotosinteze mogao neometano biti završen u cilju skupljanja što veće količine šećera. Najveći problem je pjegavost lista koju treba na vrijeme spriječiti kako bi konačni rezultat kampanje šećerne repe bio zadovoljavajući. Ove godine znamo da su vrlo vlažni uvjeti, relativna vlaga zraka u repištima je visoka, tako da i ove temperature koje su sada visoke ovih dana će sigurno pogodovati daljem razvoju pjegavosti lista. Međutim, poljoprivrednici koji su na vrijeme počeli sa prvim tretmanima i koji vežu tretmane jedan za drugi sigurno neće imati negativnih posljedica. Trenutno se očekuje prinos od oko 60 tona po hektaru. O sadržaju šećera, kažem, teško je govoriti, međutim sve što je blizu onoga standarda koji je kod nas uvriježen, znači 16%, bilo bi jako dobro i u takvoj konstelaciji prinosa i digestije stvarno ostvarili bi vrhunski prinos šećera po hektaru. Šećerna repa tako bi mogla biti jedna od rijetkih poljoprivrednih kultura u Hrvatskoj koja ove godine nije završila u minusu. U završnoj su fazi pripreme za prihvat više desetaka tisuća hodočasnika koji će ovih dana pohoditi jedno od najpoznatijih marijanskih svetišta u Aljmašu. Svetkovina Velike Gospe počela je trodnevicom koja traje od 11. do 13. kolovoza. Najveći broj hodočasnika u svetištu Gospe od utočišta u Aljmašu, njih čak oko 80 tisuća, očekuje se na sam blagdan 15. kolovoza. Sve dežurne službe i institucije pritom pozivaju građane na oprez te na pravila ponašanja pri kojima bi čak i ovakva velika okupljanja u zagušenost prometnih pravaca prošla bez ikakvih problema. Župni ured Aljmaš, općina Erdut, prometna policija Osječko-baranjska te druge zdravstvene i komunalne službe trude se kako bi ove godine svetkovina Velike Gospe protekla u najboljem redu. Čini se sve za što sigurniji prihvat rijeke hodočasnika koja će se do kraja tjedna kretati prema Aljmašu. Značajnu kariku u tom lancu čini Osječki crveni križ koji je zadužen za zdravstvenu i sanitarnu sigurnost.
Naša preporuka svim hodočasnicima je da se drže zapravo onih savjeta policije, da hodaju isključivo lijevom stranom ceste, da hodaju jedan iza drugog ako su u većim grupama, ukoliko idu noću, da makar dio njih obuče reflektirajuće prsluke da budu lakše uočivi, da svakako obuku ono što budu zapravo nekakve najčešće ozljede, to su žuljevi, nekakvi uganuće, dehidracija, a to se može prevenirati tako da će se obući kvalitetnu zapravo i udobnu obuću, odjeću i ponijeti si dovoljne količine vode. Najveća kolona vjernika po tradiciji kreće u ponoć 14. na 15. kolovoza za Osječkog zelenog polja. Organizatori su pripremili dovoljan broj parkirnog prostora za vozila na poljoprivrednom zemljištu prije samog spuštanja prema mjestu Aljmaš. Crveni križ imat će svoje stalne prihvatne punktove s dežurnim ekipama. Idemo s jednim kombijem, s 7-8 članom ekipom, koja zapravo bude stacionirana odmah uz ekipu hitne medicinske pomoći što se tiče vozila, ali ljudi budu zapravo raspoređeni po cijelom svetištu, patroliraju ukoliko vide, znači, osobu koja prijeti kolaps, već isto preventivno zapravo je povedu, upućuju da se napravi sve one mjere koje su potrebne da ne bi do kolapsa ni došlo, a ukoliko neko padne nesti ili se dogodi neka ozljeda, svakako tu interveniramo. Unatoč velikom broju hodočasnika, blagdan Aljmaške Gospe godinama protiče u uzornom redu. Sve se poduzima kako bi tako bilo i ovoga puta. Iz odjela prevencije Policijske uprave Osječko-baranjske sve hodočasnike pozivaju na toleranciju i oprez. Hodočasnici koji će ići tijekom noći, dan prije 15. dan prije Velike Gospe, da pogotovo u noćnom tom putu do Aljmaša, do svetišta, vode računa o tome da budu osvjetljeni, da imaju prsluke na sebi, da ponesu i baterijske lampe ako treba, da ako idu da se kreću lijevom stranom, da idu u koloni jedan iza drugoga, da ne zauzmu cijeli kornički trak, upravo iz razloga sigurnosti, svoje osobne sigurnosti i sigurnosti onih koji će sudjelovati u prometu, dakle vozača osobnih automobila. Nažalost, u masi vjernika znaju se naći i potencijalni prijestupnici o kojima treba povesti posebno računa. Pozivamo građane da vode računa o tome da na hodočašće, svi oni koji će ići na hodočašće, koji će biti hodočasnici tamo, ne nose sa sobom nepotrebnu količinu novca, velike iznose novca, iz toga razloga što evo i nažalost i u takvim situacijama ima onih koji to žele zloupotrebiti i žele pokrasti građane. Svi se hodočasnici dakle trebaju potruditi kako bi ovaj poseban kršćanski tjedan ponovno prošao onako kako i zaslužuje, ponizno, dostojno i dostojanstveno. Nogometašica Osijeka zabilježile su i drugu pobjedu u petoj kvalifikacijskoj skupini Lige europskih prvakinja koje su domaćini. Nakon 12-0 pobjede nad prvakinjama Moldavije, Osječanke su u gradskom vrtu savladale prvaka grčke Amazones Dramas 3-1. Domaće su povele u 33. minuti pogotkom kapetanice Baban iz 11 terca. U 45. minuti vodstvo je nakon solo prodora učvrstila Šalek udarcem s ruba kaznenog prostora. U nastavku su domaće povele 3-0 nakon sjajne akcije Joščak i pogotka Andrlić. U završnici umjesto potvrde pobjede stigla kazna u obliku počasnog pogotka Gošći u 74. minuti. Pa vidio sam jednu grčku momčad koja nije ličila na onu od subote koja je igrala u Vinkovcima, jedna borbena momčad koja je sve pokrivala, željela da pobjede kao i mi, jer je to bio posljednji vlak i njima i nama, jer se zadnja utakmica najvjerojatnije protiv ovih Moldavki neće pikati. Vodili ste 3-0, imali prigode i prije prvog gola i nakon trećeg, kalkulirao se već da sa pobjedom od 4-0 biste bili u tom zatvorenom krugu bolje od Spartaka, ako biste odigrali, da bi vam za četvrtak odgovarali nerešeno? Pa upravo tako, mislim, nešto je, željeli smo tih 4-0 da to napravimo, međutim, nismo to mogli, jednostavno danas nas gol nije išao kao u subotu što smo bili u Vinkovcima, Lojni je sve išlo ovdje, danas je bila u 4-5 zicara, nije zabila gol. Dobro je da smo tako i prošli. Bilo je teško, znali smo da će biti, pritisak je bio na nama, znali smo da moramo pobijediti, da nam bude lakše treću utakmicu. Praktički nam je x dosta, iako mi nećemo ići na to, ali evo, što vi kažete, sama stisnula sam zube, trener je vjerovao u mene i vjerovao sam ja sama u sebe. U posljednjem i odlučujućem susretu ove skupine 14. kolovoza se u gradskom vrtu sastaju Osijek i subotički Spartak, koji također ima obje pobjede, ali i bolju razliku pogodaka. To znači da Osječankama za prvo mjesto u skupini igra samo pobjeda.
Spartak u četvrtak? Pa dobro, to je stari poznavalac, znamo se jedni i drugi. Ja ću biti iskren, mislim da smo trenutno smo bolji od njih. Sigurno i fizički smo spremniji i ja mislim da se možemo u najmanju ruku s njima nadigravati. Ja sam uvjeren u moje cure da će da 100%. E sada i u prvim kalkulacijama mi, ženski nogometni klub Osijek, ne zna igrati na nerešeno, ne zna igrati na neku određenu gol razliku. Mi ćemo krenuti koji ovu utakmicu na sve ili ništa, pa ja vjerujem da će biti ovo prvo sve. I za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano i većinom vruće vrijeme. Uz povremeno umjerenu na oblaku na sjevernom Jadranu i u Gorskom Kotaru se mjestimice očekuje kiša ili pljusak, osobito prema kraju dana, kad su lokalni pljuskovi s grmljavinom mogući i drugdje u unutrašnjosti. Puhaće slab do umjeren jugozapadni i južni vjetar. Najniže jutarnja temperatura zraka kretaće se od 15 do 20, a najviša dnevna uglavnom od 28 do 34 Celzijevih stupnjeva. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večera.